Bivši predsjednik SAD-a Donald Trump rekao je da neće pružati financijsku pomoć Ukrajini ukoliko ove godine bude izabran za predsjednika, izjavio je premijer Mađarske Viktor Orban. Mađarski premijer sastao se s Trumpom u Floridi u petak 8. marta, a teme sastanka bila su razna pitanja od zajedničkog interesa za Mađarsku i SAD. Ukoliko Amerikanci ne daju oružje i novac, a Evropljani ih isprate u tome, onda će se rat završiti. Jer ako Amerikanci ne obezbijede novac, onda ni Evropljani neće imati sredstva za finansiranje rata, rekao je Orban. On je naglasio da Trump nije sada predsjednik, ali da se njegova stranka umiješala kada su američke demokrate željele da pošalju novac za rat. Trump je rekao da ukoliko se vrati, on to neće učiniti, neće izdvojiti ni peni. Onda će se rat završiti. Naveo je Orban u intervju za mađarski medijski servis M1. Orban i Trump su dugogodišnji saveznici koji dijele konzervativne političke stavove i u više navrata su isticali obostrano poštovanje i podršku. Mađarski premijer podržao je Trumpa kada se radi o kandidaturi za predsjedničke izbore u SAD-u ove godine, ali i u svjetlu pravnih izazova sa kojima se suočava bivši američki predsjednik.